Gospodin Stipe Đapić. Gospodine Đapiću, dobro večer, dobro nam došli još jedan put. I evo ukratko da nam se predstavite i da kažete svojim sugrađanima što je zapravo to vas motiviralo da se kandidirate za poziciju gradonačelnika. Izvolite. Dobro večer svima. Ja sam Stipe Đapić Biber, mali poduzetnik, 30 godina, ali velikog srca. Držim pizzeriju M3 30 godina. Cjelokupna situacija u našem gradu me je navela, to jest čelnici HDZ-a koji upravljaju 30 godina ovim gradom i ništa nisu napravili od ovoga grada. Znači, to je prvi motiv bio u mom životu nakon 30 godina, pošto držim tu pizzeriju, da se aktiviram, jer ovi ljudi što radi do sada i što su vodili grad ovih 30 godina, to apsolutno nema više smisla. I mislim da je došlo vrijeme da se stane tome u kraj. Ako nešto još trebate, evo toliko od mene. Hvala. Gospodine Rimac, isto pitanje vrijedi i za vas. Što vas je motiviralo da se kandidirate? Evo, za one koji ne znaju, ja sam dr. Nedeljko Rimac, inače kirurg u Županijskoj bolnici Livno. U prijašnjem bavljenju politikom bio sam predstavnik županijske vlade, tako da osjetio sam potrebu da Livnu vratimo dušu. Jer ovo Livno kako sad izgleda u demografskom, u svakom drugom smislu devastirano, jednostavno da zaustavimo ove negativne trendove i da probamo vratiti Livno i osmijeh ljudima koji žive u Livnu, da vratimo Livno Livnjacima. Ondrić. Dobar dan svima i lijepi pozdrav uz zahvalu ekipi Centra civilnih inicijativa na današnjem forumu. Mislim da je dobra komunikacija sa javnošću jedan od ključeva i putova za bolje naše Livno i da bude bolje svima nama. Ja sam Darko Čondrić, liječnik po struci, specijalist radiolog i subspecijalist ultrazvuka, rođeni Livnjak, živim i radim u Livnu, u županijskoj bolnici, oženjen, otac četvero djece. Što se motiva tiče, toga ja mislim ne smije nedostajati nijednom Livnjaku. Svi mi moramo raditi i svojim djelima i svakodnevnim aktivnostima doprinositi zajednici, a kroz tu zajednicu i kroz ta djelovanja doprinosimo i sebi i svojim obiteljima. Moj motiv da Livno i osjećaj da Livno može još više, osjetio sam kroz ovaj period kako živim i radim u Livnu, jedno povjerenje sredine u kojoj boravim, kroz sport, kroz posao, kroz aktivnosti kojima se bavim i mislim da jedan čovjek ne može puno, ali može biti dobar pokretač novim snagama, stručnim, moralnim ljudima da od našeg Livna napravimo ugodniju i bolju sredinu za život svih nas. Hvala lijepo. Vi ste alfa i omega svega ovoga što se događa u svakoj zajednici, pa tako i u našem gradu, jeste gospodarstvo. Zato sam i stavila tu oblast prvu. Dakle, poticanje gospodarskog razvoja nešto je što su naši sugrađani naveli kao pitanje broj jedan i da tu treba više ulaganja. Priznaćete i sami, bez gospodarstva i gospodarskog razvoja nema ni prosperiteta, ni boljitka za bilo koju zajednicu, pa ni Livno, nema ni opstanka, ni ostanka. Kako kanite unaprijediti ovu oblast? Kako kanite poticati gospodarski razvoj? Pa evo, gospodine Šondriću, pošto je kod vas već mikrofon, možete vi započeti. Pa evo, prije svega, ako dođem na poziciju gradonačelnika, ja vjerujem da hoću, respektirajući naravno i svoje, ajmo reći, protukandidate, sagledati onako činjenično i stvarno stanje. Jer ovako izvana mi svi detektiramo nekakvu problematiku, ali dok ne uđemo unutra, znači dijagnozu trebamo uspostaviti. Put za napredak je otvoren u smislu da imamo bogate resurse, kako prirodne, a ja mislim onaj najbitniji i ključni resurs su ljudi. Planiram se ekipirati, znači, kvalitetnim, stručnim ljudima i raditi na tom pogledu, stvarati preduvjete za bolji gospodarski rast i razvoj Livna. Poslije možemo konkretnije onda o nekim stvarima. Poslije ćemo ići po pojedinačnim pitanjima naših sugrađana. Izvolite, gospodine Rimac. Evo, ja mislim da glavna prepreka razvoju gospodarstva kad je u pitanju lokalna zajednica je upravo
administracija koja je godinama uljuljana, koja je trula i koja jednostavno opterećuje sve ljude koji bi htjeli ulagati. Znam osobno neke ljude koji su htjeli uložiti ovdje, jednostavno došli su na jednu barijeru u administraciji gdje morate čekati za jednu običnu građevinsku dozvolu za kuću više od godinu dana, a kamoli neriješeno imovinsko stanje, neriješen katastar i sve su to stvari koje se tiče lokalne samouprave. Mislim da trebamo krenuti, ovo što je rekao dr. Čondrić, uspostaviti dijagnozu. Jednostavno, to je temelj, znači teren i ljudi. Nažalost, u našoj administraciji sjede ljudi koji su završavali koje kakve škole ispod žita, ispod stolova, a jednostavno ti mladi, obrazovani, zdravi kadrovi su nam odlazili vanka i to su već i poznati stručnjaci, ali jednostavno ovdje u našem Livnu nisu našli niti mjesta, niti prostora. Pa evo, kad bude još, kako se bude razvijala diskusija i međusobna komunikacija, bit će još govora. Hvala lijepa. Gospodin Đapić, kako vi kanite poticati gospodarski razvoj? Ja sam gospodarstvenik već 30 godina i znam vrlo dobro što je plaćati poreze i obaveze i sve ostale dažbine. Prema tome, čast doktorima jednom i drugom, ali ja sam čovjek veliman koji plaća poreze 30 godina. Bavim se privatnim biznisom. Birokracija u našem gradu, to nema nigdje na svijetu, vjerujte. Doktor Rimac je dobro rekao, građevinsku dozvolu tražite trebam preko godinu dana. To su tako apsurdne stvari koje su ovaj grad dovele na mjesto gdje je, gdje se nalazi sada točno. Znači, ne možete vidjeti, ja imam čovjeka, prijatelja, u Njemačkoj koji ima 110 stanova, nitko se udostojio iz vladajuće stranke da kaže tom čovjeku da li ste vi interesantni, da li bi vi htjeli uložiti novac tu negdje u grad naš i tako dalje. To mi je danas čovjek zvao iz Minhena konkretno, recimo, neću imenima, ali ne bih, mogu imenima, nije problem. Znači, ovaj grad treba ljude koji će doći na mjesto gradonačelnika da naprave i morate se osjećati bilo tog biznisa, tog, da plaćate porez, da osjetite to, a ne da pričate, slušajte, ja bi ovo, ja bi ono. Znači, ja imam ljude, imam tim ljudi koji će doći ako Bog da i napravit ćemo sigurno od ovoga grada. Od ove pustinje ćemo napraviti Dubaji ako treba bilo što. Vjerujte mi.